jednog od ključnih svjedoka. Pozdravljam u splitskom studiju. S nama je strojovođa Ante Lojić. Dobar vam večer i hvala što ste pristali s hrvatskom javnosti podijeliti detalje ove jezive tragedije. Dobar večer i pozdrav iz Splita. Gospodine Lojiću, vi ste krenuli vlakom iz Kaštel Staroga u pomoć unesrećenima, no niste uspjeli stići do njih. Kako je to moguće? Dobio sam nalog da idem pomoći unesrećenima kao pomoćni vlak. Negdje nakon 500 metara došlo mi je do proklizavanja, jednostavno nisam mogao nastaviti daljnju vožnju. Tu sam se zaustavio, pokušao ponovo krenuti, međutim vlak mi je krenuo nazad. Pokušao sam se vratiti, pa opet izaći, međutim tu sam izgubio kontrolu, mada su kočnice bile potpuno ispravne, nego jednostavno bilo je kao na ledu. Vlak nije htio stati, to je bilo strašno. Možete li nam opisati što ste vidjeli na pruzi, je li vam išta bilo sumnjivo? Bila je kao bijela tekućina po tračnicama. Jednostavno kao da ste naišli na led. Nikakve kontrole nisam imao nad vlakom. Iskusan ste strojovođa, je li ovo prvi put da ste tako nešto doživjeli? Vozim negdje oko 7-8 godina, ovo mi je prvi put da sam naišao na ovakav slučaj. Da jednostavno čovjek, jednostavno ljudski čimbenik, ništa ne možete napraviti. Dobro, vas je očito spasila prisebnost. Prisebnost i pomogli su mi ostali djelatnici na HŽ-u što su uspjeli spustiti rampu Kaštel Starom, inače tu isto izbjegnuta tragedija jer je bilo dosta vozila što su išli gore na mjesto nesreće na nagibni vlak. Gospodine Lojiću, hvala vam na ovom kratkom razgovoru. Hvala vama. Dakle, sada su stvari mnogo jasnije. Detalji se trebaju utvrditi policijskom istragom. No kako ekskluzivno doznajemo, policija je već na informativne razgovore privela dvojicu direktora HŽ-a. Jedan je javnosti jako poznat i to po pismu Barba Luki. Pruga na kojoj se dogodila strašna nesreća rekonstruirana je 2005. Brzi vlak, tvrde u HŽ-u, bio je ispravan. Prije 2 dana prošao je ponovni tehnički pregled. Činjenica jeste da vlakove je testirao proizvođač, a da vlakovi za prometovanje hrvatskim prugama imaju sve potrebite dozvole od mjerodavnih kako domaćih, tako i inozemnih tijela. Kočnice jučer, čini se, nisu zablokirale. Sve upućuje na to da je riječ o proklizavanju, slično onomu kada pokušate kočiti automobilom na mokroj i skliskoj cesti. Vlak je naletio na masne tračnice od retardanta, sredstva koje se upotrebljava za sprječavanje zapaljenja drvenih pragova na visokim temperaturama. Njime je stroj jučer prskao prugu. Vjerovatno on to radi već danima, samo se nije dogodila takav slučaj da je vrlo brzo nakon špricanja, prskanja pruge uopće prometao po takvim mjestima vlak. Neslužbeno doznajemo da je promijenjen dobavljač sredstava za špricanje tračnica. Novo sredstvo i novi način prskanja odobrio je gospodin Ivan Medak. Nekad se to radilo ovako, a danas prskanje radi stroj. U HŽ-u su šef nabave Tihomir Grgec i Ivan Medak, zadužen za ekologiju i zaštitu, odgovorni za nabavu sredstava. Doznajemo, obojica su bili u policiji na obavijesnom razgovoru. Halo. Dobar dan, gospodine Medak, vi ste? Jesam. Poštovanje, Dalibor Bosančić s Hrvatske televizije iz Dnevnika vas zovemo. Znate šta, ne bi ništa, nikakve izjave, David sam ovlašten za ikakve izjave. Imate tamo upravu, pa onda s upravom. Dobro, može pitanje samo? Ivan Medak poznat je javnosti po pismu koje je uputio predsjedniku Sabora Luki Bebiću, u kojem traži svoje promaknuće. Poštovani Barba Luka, prije mjesec dana kad smo se vidjeli u Pločama, rekli ste mi da će se moj slučaj riješiti za koji dan. Maštao sam da jednoga dana poput vas odem u veliku sredinu, završim studij, zaposlim se i uspijem u životu. U svemu sam uspio, ali ostao je sporan posao. Sporan je mnogima, čini se, i put do mora. Ovakve nesreće izazivaju paniku, pa većina putnika počinje izbjegavati vlakove. Iz HŽ-a ipak poručuju da će nagibni vlakovi i dalje voziti.